suncokret. Izrastao posred vrta visok žuti cvijet. Želio je taknut sunce, vidjet cijeli svijet. Vrtio se oko sebe, okretao svoje lice, dal da krene prema suncu ili da slijedi nebom ptice. Ostao je neodlučan. Slijedit ptica let, zagledan u zlatno sunce, žuti suncokret. Djeco, nadam se da vam se pjesma svidjela. Meni je bila zanimljiva zato jer je ovaj suncokret bio vrlo neodlučan. Nije znao što bi gledao, gdje bi išao. Vrtio se oko sebe, htio bi upoznati cijeli svijet. Gledao je ptice, gledao je sunce. Vjerujem da je i vama zbog toga bila zanimljiva. A mislim da je i Maji bila zanimljiva jer ona jedva čeka riješiti odgovore na pitanja koja su ovdje postavljena. Tako je, jedva čekam. Uh-huh. Krenimo. Valjda neće biti teško. Pa neće, Majo, ako si pažljivo slušala to. Mm-hmm. Što je suncokret želio vidjeti? Ptice, cijeli vrt ili cijeli svijet? Bio je on neodlučan, svašta je on želio, pa ćemo, evo, želio vidjeti cijeli svijet. Cijeli svijet, točno, Majo. Pogledajmo što je sljedeće pitanje. Zbog čega se suncokret vrtio i okretao lice? Nije mogao odlučiti treba li krenuti prema suncu ili slijediti ptice. Smetale su ga ptice koje su letjele oko njega ili nije mogao zaspati jer mu je bilo prevruće. Simpatičan je ovaj posljednji ponuđeni odgovor. No prvi, nije mogao odlučiti treba li krenuti prema suncu ili slijediti ptice. Tako je. Bravo. Točno. Zatim, u što je suncokret ostao zagledan? Ostao je zagledan u ptice koje su letjele, ostao je zagledan u zlatno sunce ili ostao je zagledan u drugi suncokret? Ostao je zagledan u zlatno sunce, žuti suncokret. Tako je, u pa zadnjoj bi to kitici. Bilo u odlično. Drugi suncokret. Ne, ostao je u zlatno sunce. Ali dobro, popravi se. U redu, evo ga. U zlatno tako sunce. Je. To je pjesmička. Maja je dobro odgovorila, ali djeco, to vam se dogodi kad se brzoplati, krivo je samo stisnula ovaj odgovor. Inače si dobro odgovorila. Koje književnoj vrsti pripada tekst suncokret? Je li to basna, igrokaz ili pjesma? Pa igrokaz. Malo nas zafrkava Maja, ona se druži previše s klaunovima doktorima, čini mi se, i počela nas je zafrkavati. Zna ona da je to pjesma. Koliko kitica ima ova pjesma? Ova pjesma ima, neću se sada šaliti, četiri ili pet? Pa tri. Tri, tako je, Majo. Bravo, tri kitice. Imamo li još pitanja? Mm-hmm. Koliko stihova ima svaka kitica? Svaka kitica ima pet i stihova ili je različit broj stihova ili svaka kitica ima po četiri stiha? Pa to se vrlo jasno vidi. Svaka kitica ima četiri stiha. Točno, Majo. Mhm. O čemu govori pjesma? O suncu, o suncokretu ili o pticama? Pa govori o kome, djeco? O suncokretu, naravno. Tako, iako se spominje tu i sunce i ptice, ali najviše govori o suncokretu. I to je ono što je tema ove pjesme. Jer daj nam, molim te, pročitaj što je tema, Majo. Tema pjesme je biće, događaj, predmet ili osjećaj u kojem se o pjesmi govori. Tema je obično sadržana u naslovu pjesme. Tema ove pjesme je stoga suncokret.